Ekipo, vrijeme je za naš 10. zajednički trening. Ovoga puta nemamo nikakav rekvizit, dakle možete se pripremiti i uživati samom vježbajući. Znate da vam ovo dobro dođe jer morate se pripremati za DM žensku utrku koja će se održati 7.6. na Bundeku. Dakle, bilo da se radi o rekreativcima ili o natjecateljima koji će ući u natjecateljsku utrku, svejedno morate mi biti u formi. Možemo krenuti. Ok, ljudi, prva vježba je izometrijski izdržaj sa zanoženjem, što bi značilo da ćete mi se spustiti u polu čučanj. Znači, desna noga je ta na kojoj ste prebacili težinu, lijeva noga je odignuta lagano na prste. Ideja je izvoditi vježbu na taj način da, dakle, idemo unazad, oslonimo se i na stražnju nogu i vratimo je u prvobitnu poziciju s time da smo cijelo vrijeme u čučnju. Radimo 12 ponavljanja s jednom nogom, 12 s drugom i vjerujte, ovo je vježba koja ubija kvadriceps. Idemo početi. Dakle, 1 i vratimo. 2, 3, 4, 5, idemo još, 6, već sad je ubitačno, 7, 8, 9, 10, idemo još, 11 i zadnja i 12. Protresi dobro desnu nogu, jer itekako osjetite mišiće u slučaju da ste upravo nju stavili kao nogu koja vam je stabilizator. I sad ćemo to sve napraviti ovoga puta, evo, bar za mene, lijevom nogom ispred. Spustimo se. Polučučanj. Idemo unazad. 1. Vrati. 2. Diši. 4. 6, 7, 8, 9, 10, 11 i zadnja 12. Uf, ovo je bilo veselo. Nastavljamo dalje. Druga vježba će dotući našu mišićnu skupinu nogu do kraja. Radimo iskorak, pa u iskoraku idemo u čučanj. Pratite kako ćemo napraviti vježbu. 12 ponavljanja, 6 jedna noga, 6 druga. Radimo naizmjenično i koljena ne smiju prelaziti projekciju stopala. Idemo. Ubrzaj. Osam, devet, deset, jedanaest i dvanaest. Za kraj idemo na tlo da bismo napravili zadnju vježbu. Ok, ići ćemo u bočni izdržaj. Na laktu smo. Koljeno donje noge je savinuto, stopalo zategnuto. Podignemo se. Pratite da vam kukovi ne propadaju prilikom izvođenja vježbe. Dakle, nađemo stabilnu poziciju. Ruku podignemo u zrak. Nogu odvojimo od tla, zategnemo stopalo. Idemo naprijed i vratimo. Naprijed, vratimo. Tu aktiviramo ovaj pregibač kuka. 4. Ne mičemo se u kukovima. 5. Radimo mišiće trbuha. 6. 7, 8, idemo još, 9, 10, 11 i zadnji 12. Spusti, mijenjamo stranu, donja noga savinuta, sjećate se, odignemo se, fleksija stopala,
zategnemo nogu, ruka ili gore, ili da vam bude lakše osjetiti kako mišić radi, možete staviti u područje pregibanja kuka. 3. Sedam, osam, devet, deset, jedanaest i zadnji 12. Tu ću vam se pred kraj već početi lagano tresti noga, ali neka, to znači da dobro radite vježbu. Osjetili ste i aktivaciju mišića stražnjice, osjetili ste i bočne trbušne mišiće. I to je to. Ne znam jeste li znali, ali uz pšenicu riža je najvažnija žitarica na svijetu. Ova ovdje koja je meni osobno omiljena jer je iznimno zdrava i kvalitetna je basmati riža. Inače, takva vrsta riže potiče iz Pakistana ili Sjeverne Indije i upravo iz tog razloga i samo ona od tamo se smije tako i nazvati. Na alnaturenim policama možete ju naravno naći, a možete naći i u kombinaciji sa raznim povrćem, začinima. Primjerice, ja imam ovdje jedan rižoto koji možete napraviti jako brzo i imati jedan kvalitetan obrok. Toliko od mene. Vidimo se. Bok!